A ti si došla pjevat u JINX-e jer si kao na audiciju za back vokale. Znači ti s 24 godine želiš band koji ima ono back vokale, ovo ono i tako dalje. Znači ti si ovakve JINX-e htio. Da se razumijemo, ja nisam htio, ne, uopće ne. Dobro, zato pitam. Nisam ja tražio back vokale. Ja sam tražio back vokale, imao sam perverznu ideju da to budu dvije Blizanke, da su potpuno iste, znaš ono. I ja sam čak i našao jedne Blizanke koje su bile voljne pjevat back vokale, jer ja sam sebi namijenio ulogu tog lead vokaliste. Tipa u sredini. Pa da. Danas bi drugačije te mješovite organizirao, ne tako više, ali dobro. Sad imaš Snjeguljicu sa 7 patuljaka. Ne, bolje. Snjeguljica i 7.